Lijep pozdrav dragi moji, dobrodošli u drugi video Mindfulness izazova. Nadam se da ste pogledali jučerašnji video i da ste prakticirali jednu jako jednostavnu i prirodnu mindfulness vježbu koja je zaista pokazala odličan učinak, jer upravo kada ste vi koji ste jučer bili uživo na stranici Moj život in dizajn, vi ste prakticirali samo tu mindfulness vježbu i po vašim odgovorima sam vidjela da vam je zaista jako puno pomogla. Evo, veliki pozdrav svima, slobodno mi pišite u komentare da li ste prakticirali tu vježbu i nakon našeg zajedničkog videa. Dok mi vi pišete, ja ću vam nešto pokazati, nešto što me jako obradovalo, što me jako činilo sretno. Veliki pozdrav Ana, veliki pozdrav svima, slobodno pišite. Pokazat ću vam nešto, mnogi od vas će vjerojatno znati što je ovo što ja držim u rukama i to će ih podsjetiti na lijepo i sretno djetinjstvo. Evo ga. Sad me zanima da li se neko sjeća ovoga. Kad sam bila mala, mi smo se s ovim igrali. Aha, kaže moja da je vježbala, Ana je isto vježbala, Ivana je isto vježbala. Odlično. E sad mi recite tko je kao mali imao ovu igračku. Ja sam ju našla neki dan u trgovini, ja sam bila presretna, presretna i ova mala sitnica me jako, jako usrećila i sada je nosim sa sobom i igram se. Posvećujem pažnje, kaže Aleksandra, ona je to imala. Da, i ovo je jako zanimljivo. I Maša je imala, imali ste ovo. Ne znam točno kako se to zove, Amna isto, da. Ne znam točno kako se to zove, ali... Kažem, kad sam vidjela, prisjetilo me na moje djetinjstvo, na lijepo djetinjstvo i onda sam rekla, odlučila nagraditi sebe i opet na neki način vratiti se u tu ulogu djeteta. Jer kada smo bili djeca, mi općenito djeca su jako znatiželjna, sve ih zanima i oni su upravo najviše mindful. Mala djeca su najviše mindful, što znači da su u sadašnjem trenutku. Kada nešto rade, oni su potpuno u tome. I evo, ova jedna mala jednostavna stvarčica, mogu dugo vremena ovo raditi i to je odlična vježba za um. Jer kada smo fokusirali na ovo, pričinjava nam određeno zadovoljstvo, ali jednostavno uživamo. I evo, samo prebacujem s jedne strane na drugu, ali je zanimljivo. I u ovom trenutku, u biti kada to vježbam, ne sada dok snijam, ali kada vježbam, ja nemam misli, ne razmišljam o ničemu, ne postoji prošlost. Ne postoji budućnost, postoji samo sadašnji trenutak i uživanje u ovoj jednostavnosti, u dječjoj razigranosti. I upravo je to ono o čemu danas želim govoriti, a to su mindful stavovi. Koji su to mindful stavovi koji će vam pomoći da više budete svjesni sadašnjeg trenutka, da doživite punoću življenja i da lakše prihvaćate sve životne izazove, sve ono što život donosi. E o tome ćemo upravo danas govoriti jer će nam to pomoći. Namjerno sam pokazala ovo zato što je, dakle, mindfulness, još jednom ću ponoviti za one koji jučer nisu vidjeli video, dakle, mindfulness je usredotočena svjesnost kada namjerno obraćamo pažnju onome što se događa u sadašnjem trenutku imajući mindful stavove, upravo ove stavove o kojima ću govoriti. Postoji nekoliko mindful stavova, ali ću vam nabrojiti četiri najvažnija. Dakle, prvi mindful stav, nije važan redoslijed, ali reći ću da je prvi mindful stav otvorenost. Otvorenost prema životu, otvorenost prema iskustvu, otvorenost prema unutarnjem svijetu i prema vanjskom svijetu. Kada smo otvoreni, onda u biti i živimo. Kada smo zatvoreni i zaključamo se, što vidimo? Ništa. U biti ne živimo. I zato je važno da budemo otvoreni prema sebi, prema svijetu i da prihvaćamo ono što se događa. I onda dolazimo do drugog mindful stava, to je upravo prihvaćanje. Da ono što se događa, da budemo svjesni da se to jednostavno događa i da to prihvatimo. Što znači da se nećemo to odbacivati, nećemo se tome opirati, već ako ja ovo držim u rukama, znači ja moram prvo prihvatiti činjenicu da ja to držim u rukama jer je to istina. I onda svjesno odlučujem što ću učiniti. Recimo, mogu pustiti i ostaviti, ali je uvijek ključno da nešto prihvatimo, jer kad se nešto događa, to je to. Svi koji ne žele prihvatiti stvarnost, iskustvo tako kako je, oni u biti najviše pate jer se cijelo vrijeme opiru, cijelo vrijeme to odbijaju. A sve ono čemu se opiremo, to samo biva snažnije. Jer kada se nečemu opirete, vi tome dajete energiju.
usmjeravate pažnju na to, dajete energiju i u biti radite loše sebi. Ali kada prihvatite, to znači ok, to je tako kako je. Što mogu učiniti? Dakle, prihvaćanje, otvorenost, prihvaćanje i fokus na rješenja. Što mogu učiniti? To je dakle drugi mindful stav. Treći mindful stav je znatiželja. To je upravo ono što djeca njeguju. Djeca su jako znatiželjna i djeca stalno ispitivaju, postavljaju pitanja zašto ovo, a zašto ono. A kako ovo, a kako ono. I na taj način djeca uče. Njima nije neugodno pitati nešto što ne znaju, baš suprotno, oni vole pitati zato što su znatiželjni. I mi kada smo znatiželjni u životu, recimo ako nam se dogodi neki loš događaj koji nama izazove negativnu emociju, i ako mi sebe zapitamo zašto se sada tako osjećam, postavimo to pitanje sebi, na taj način se budi određena znatiželja. Kada se javlja određena znatiželja, mi automatski dolazimo do određenog rješenja i onda se fokusiramo upravo na drugo rješenje, odnosno što možemo učiniti. I na taj način izlazimo iz te uloge žrtve i iz tih emocija koje nas često potkopavaju. Samo zato što budemo znatiželjni. Zato je jako važno da budete znatiželjni. Da se malo raspitate, da malo analizirate sebe, ne previše, već umjereno. Zašto se sada tako osjećam? Često su ljudi pod prevelikim dojmovima ili previše pod emocijama i onda nisu svjesni da su pod emocijama i onda se u biti loše osjećaju. Umjesto toga ljudi se trebaju prvo zapitati zašto se ja tako osjećam trenutno. Imam li razloga tako se osjećati ili jednostavno nesvjesno se tako osjećam i to mi zaista ne koristi. Dakle, malo više upitajte sebe zašto se tako osjećam, zašto ovo mislim, da li je to što mislim istina, da li je to što mislim korisno, hoće li mi pomoći da budem bolja osoba i da napravim da mi bude bolji dan, ili zašto mi se javljaju ove emocije, da li su te emocije korisne, hoće li mi pomoći, ako ne, onda je očito da nema koristi, da je beskorisno, onda trebate, ok, trenutno se osjećam tako i tako, sve je u redu, sve je prolazno, ne mogu se vječno osjećati tužno, depresivno, anksiozno, to je nemoguće, sve je prolazno. Prihvaćam da se trenutno osjećam tako i tako, možda tužno, možda bijesno, to će proći. Što mogu učiniti? I opet fokus na rješenja. I u biti dolazimo do četvrtog mindful stava, vidim da mi jako puno pišete, pogledat ću vaša pitanja. Dolazimo do četvrtog mindful stava, to je suosjećanje. Dragi moji, suosjećanje prema drugima, suosjećanje prema sebi. Ljubaznost i nježnost prema sebi. Što znači, kada imate suosjećanje prema sebi, vi se nećete osuđivati i nećete se kritizirati. Ako učinite nešto loše, nesvjesno, dakle niste možda bili svjesni, radili ste nešto u brzini i napravili ste određenu pogrešku. Najgore što možete učiniti je da sebe kritizirate i osuđujete. Na taj način samo ćete se loše osjećati i još više učiniti pogreške. I stoga je jako važno da ne kritizirate sebe, da ne osuđujete sebe, već da imate suosjećanja, razumijevanja i nježnosti prema sebi. U smislu, učinite neku pogrešku. Nemojte reći, joj, zašto ovo, ono, tako nije trebalo i svakako sebe definirati, već, ok, učinila sam tako i tako, trenutno sam mislila da je to možda najbolje, ali vidim da je pogreška, što u biti sad mogu učiniti, što sam naučila iz te lekcije, ok, naučila sam nešto, idem dalje. Jer nikada nam ne pomaže ako sebi upućujemo destruktivnu kritiku sebi i drugima i ako se stalno osuđujemo. To ljude samo unazaduje u njihovom životu. I zato ova četiri mindful stava možete zaista uvijek primjenjivati. Prvo jedan, da budete otvoreni prema sebi, prema životu, prema svijetu, da prihvaćate ono što se događa, da budete znatiželjni, da budete kao malo dijete koje kad vidi igračku potpuno je u tome i uživa totalno u sadašnjem trenutku i da jednostavno imate više suosjećanja, razumijevanja i nježnosti prema sebi. U biti ponašajte se prema sebi kao prema najboljem prijatelju, kao prema najboljoj prijateljici. I imajte ova četiri mindful stava na umu u bilo kojoj životnoj situaciji. Evo, sada ću pročitati neka vaša pitanja. Samo malo. Ivana je rekla, baš tako postajem svjesna svoje nesvijesti. Da, to je isto istina. Ljudi postaju svjesni koliko su biti
nesvjesni koliko, toliko nesvjesno žive. Malo razmislite kojih trenutaka se najviše sjećate u životu. To su samo oni trenuci kada ste bili mindful, odnosno kada ste bili potpuno svjesni sadašnjeg trenutka i kada ste zaista uživali. Jer ako radite 100 stvari, vi u biti ne radite točno niti jednu, već sve radite polovično, sve rascjepkano. I da ne znate ni di ste, ni šta ste. To je super primjer, recimo, ako se vozite, recimo šetate se, i onda pričate na mobitel ili razmišljate što je bilo na poslu ili šta ćete sutra raditi, kako ćete platiti račune, što sve morate napraviti, kakve sve obaveze vas očekuju. I onda vratite se kući, u biti uopće se ne sjećate gdje ste se šetali, kako izgledala vaša okolina u kojoj ste se šetali. Dakle, tijelo se šetalo, ali gdje je bio um? Um je bio na sve strane, nije bio u sadašnjem trenutku, već je bio u prošlosti ili u budućnosti. Brinuo se, kritizirao se i tako dalje. Tako da je jako važno da njegujete upravo ova 4 mindful stava i da budete više svjesni sebe tijekom dana, odnosno da budete više mindful tijekom dana. Dakle, mindfulness je usredotočena svjesnost, a svjesnost je prirodna kvaliteta svakog čovjeka. Mi je imamo, posjedujemo od rođenja, ona je u nama i to je nešto prekrasno da možemo biti svjesni i doživjeti sebe i svijet oko sebe. Tako da je jako jednostavno biti mindful, stvar je u tome da se trebamo podsjetiti da budemo mindful i zato u jučerašnjem videu sam vam dala onu vježbicu da napišete budi mindful, budi sada i ovdje. Evo, veliki pozdrav svima, da vidim otvorenost i prihvaćanje, da... Aha, kaže Olivera, jedna osoba nije ondje gdje stoji, već ondje gdje mašta. Dobro rečeno, drago Olivera, da, ljudi su tu. Dobro, i vi sami znate, često možda pričate s nekim i osoba vas gleda, a gleda kroz vas. U biti uopće ne čuje vas. Tu je, gleda u vas, ali kao da gleda kroz vas. Zato što je negdje u mislima, a kao vas sluša, a uopće vas ne sluša. Dakle, tijelo je tu, ali gdje je um? Gdje je um? Um može biti svugdje. Ko je išao u školu, to dobro zna, ako je bio neki dosadni predmet u školi, svi su bili fizički prisutni, ali umom negdje dalje. Tako da, ovo su 4 važna mindful stava i sada ću vam isto ujedno reći što u biti čini mindfulness. Dakle, s obzirom da je mindfulness usredotočena svjesnost, kada namjerno obraćamo pažnju u sadašnjem trenutku, mindfulness u biti čini namjera, stav, ova 4 mindful stava i pažnja. Dakle, sve što vi radite s određenom namjerom. Sve ono čemu pridajete pažnju, to raste i vaši stavovi koje imate prema sebi, prema životu, općenito diktiraju kako će se stvari u vašem životu posložiti, odnosno što ćete vi raditi, kako ćete razmišljati. Tako da isto razmislite o ovome. Dakle, mindfulness se sastoji od pažnje, namjere i stavova. Pažnja, namjera, stav. Sada malo razmislite. Dakle, vaš današnji mindfulness izazov će biti da budete više, naravno, svjesni sebe tijekom dana i da odgovorite na ova pitanja. Kada radite nešto, kakva je vaša namjera? Što znači sljedeće? Prije nego što nešto učinite, postavite si pitanje. Koja je moja namjera? Zašto radim ovo što radim? Koja je moja namjera, zašto radim ovo što radim? To je prvo pitanje. Drugo pitanje možete postaviti sebi, a to je čemu najviše pridajem pažnju u svom životu? Čemu najviše pridajem pažnju u svom životu? I onda kada postanete svjesni čemu toliko pridajete pažnju, onda ćete shvatiti što vas točno iscrpljuje, što vam jako, jako puno troši energije i živaca. I onda ćete isto naravno shvatiti i postati svjesni što vas energizira, što vas čini sretnim. Zato postavite si pitanje čemu pridajem pažnju u svom životu, čemu pridajem pažnju. I naravno razmislite o svojim stavovima. Ponekad se kaže stavi sve. Kakav je vaš stav prema sebi? Kako vidite sebe? Kako doživljavate sebe? Kako doživljavate druge? Ali najvažnije, posvetite se sebi, jer način na koji doživljavate sebe je upravo način na koji doživljavate druge ljude i svijet oko vas. Tako da se isto tijekom dana često zapitajte kakav je moj stav, kakva je slika koju imam o sebi.
Isto tako možete se isto zapitati kakav je moj stav o određenoj stvari. Recimo, neko vas nešto zamoli da učinite, možete se upitati kakav je moj stav prema tome, da li se slažem s tim, da li to podupirem ili se ne slažem s tim i apsolutno ne podupirem tako nešto. Ako se s nečim slažete, to podupirete, onda to učinite. Ali ako je nešto protiv vaših vrijednosti, nije u skladu sa vašim vrijednostima, onda nije dobro za vas, onda to ne trebate činiti. Dakle, budite svjesni zašto radite to što radite, odnosno budite svjesni svoje namjere. Kakva se namjera nalazi iza toga što radite? Isto tako, čemu pridajete pažnju? Jer ono čemu pridajete pažnju, to raste, biva jače. Vi tome dajete energiju i to samo jača, jača, jača. I malo se preispitajte o svojim stavovima. Kakav imate stav prema sebi općenito. Jer kao što sam rekla, dakle, ova četiri mindful stava, ako imate, ako je vaš stav da kada napravite nešto loše, da se odmah kritizirate, osuđujete, znači vi ste u biti tiranin prema sebi. Ali ako je vaš stav da čak i kada pogriješite nešto, vi se ne kritizirate, ne osuđujete, već kažete ok, što sam učinila, da vidim kako to mogu promijeniti, kako to mogu ispraviti, što mogu učiniti. Dakle, sami sebe podupirete, sami sebe ohrabrujete i svoje ste najveća potpora. Svoje ste najveća potpora. Zato je jako važno samo da budete više svjesni sebe i da se upitate ovih nekoliko pitanja. I možete to odmah sada učiniti kada završimo video. Ovaj video će biti dostupan na YouTube kanalu Moj životni dizajn. Uvijek ćete ga moći gledati isto naravno i ovdje na Facebook stranicama Marijana May i Moj životni dizajn, ali malo razmislite. Ne kažem da trebate previše analizirati, nikada ne treba previše analizirati osim ako je neki važan projekt u tijeku, ali više se vodite sa onim unutarnjim osjećajem, ono što vam intuicija govori. I ono što vam intuicija govori, to je najtočnije, najispravnije u biti za vas. Tako da budite svjesni svoje namjere, budite svjesni čemu pridajete pažnju i koji su vaši, ajmo reći, stavovi prema sebi i životni stavovi. Budite znatiželjni, kao malo dijete, jer ako vam nešto nije zanimljivo, vi niste zainteresirani. A nešto vam može biti zanimljivo jedino ako ste znatiželjni. Razumijete? Dakle, znatiželja, više otvorenosti. Otvorite se, primite, dajte, primajte, davajte. I naravno, imajte to suosjećanje prema sebi i prihvaćajte trenutak takav kakav je, jer ako se nešto dogodilo, to se dogodilo. Točka. Kaže Milijana, sada ću čitati vaše komentare. Milijana kaže sve pohvale. Hvala draga Milijana. Zijada, evo, veliko srce. Aleksandra kaže, samo mi možemo sebi pomoći. Naravno, najviše pomažemo sami sebi. Marijana, vjeruj da mi ti puno pomažeš. Hvala draga imenjakinjo. Tanja, ja sam napisala sam tekst kako preboljeti smrt voljene osobe i meni je to, podijelila sam svoje životno iskustvo, tako da, draga Tanja, nadam se da će ti taj tekst pomoći. Meni su ti upravo koraci pomogli da prebolim smrt voljene osobe. Tako da na stranici, odnosno na blogu mojživotnidizajn.com možeš pronaći taj tekst kako preboljeti smrt voljene osobe i iskreno primi moj sućut. Ok, evo veliki. Kaže Marijana, ako idealiziramo druge, zašto idealiziramo druge ljude? Zato što ne živimo u stvarnosti i nismo svjesni onoga što se događa. I zato što ljudi često vole idealizirati svog partnera jer vjeruju u te neke određene bajke. Ja sam apsolutno da uvijek se fokusiramo na ono što je dobro, na ono što je korisno, ali da isto tako prihvaćamo sve ono što je, bilo dobro, bilo loše. Ne treba idealizirati, jer ako nešto idealizirate, onda ćete se poslije jako razočarati. Jako ćete se razočarati. Nema potrebe za idealiziranjem, već za prihvaćanjem istine. A istina je uvijek realna. Pa da. Hvala draga Marija, Slavica, Dina, još ću čitati vaše komentare. Može neko postavio pitanje. Aha. Kaže Milica, uvijek sam bila jako samokritična i nikad nisam bila ovdje i sada. Sad slušajući tebe shvaćam
da sam bila protiv sebe dok sam udovoljavala drugima. E, Milice, ovo si super rekla. Dakle, Milica je bila jako samokritična i nikad nije bila u sadašnjem trenutku, nije bila mindful i sada, slušajući mene, shvatila da je bila protiv sebe. Milica, ovo si super rekla. Dakle, mi ljudi najviše sebe lažemo, najviše sebe sabotiramo i u biti stalno se borimo protiv sebe. I upravo kada ljudi ne prihvaćaju ono što se dogodilo, oni se protiv toga bore. Dakle, bore se protiv nečega što jednostavno je. Evo primjer kako neki ljudi ne prihvaćaju stvarnost takvu kakvu je. Ako ja imam ovo u ruci, ja prvo trebam biti svjesna da ja to imam u ruci i prihvatiti. Zato što imam, dakle ja to imam. Ali onda ja svjesno odlučujem što ću s tim učiniti. Ali ako ja kažem ne, nemam u ruci ovu igračku, nemam uopće u ruci tu igračku, znači da osoba koja tako nešto govori nije normalna. Dakle, stvarnost je, imam igračku u ruci. Moja je svjesna odluka što ću ja učiniti, mogu se s njom igrati. Dakle, ja prihvaćam iskustvo sadašnjeg trenutka i mogu normalno ostaviti igračku. I tako je u životu, u bilo kojoj situaciji, nešto se dogodi, znači dogodilo se, točka. Što možemo učiniti? Trebamo to prihvatiti, jel postoji, dogodilo se, fokus na rješenje. I onda nema otpora, nema lupanja glavom o zid i govorenja zašto se to dogodilo, zašto. Dogodilo se. Što možemo učiniti? To je biti svjesno i odgovorno življenje. Ako se nešto dogodilo, dogodilo se. Što možemo učiniti? Mi uvijek donosimo svjesnu odluku da li ćemo nešto učiniti ili nećemo učiniti. Svaki put kada nešto učinimo, mi snosimo posljedice svog odabira. Svaki put kad nešto ne učinimo, mi snosimo posljedice svog odabira. Što god da mi odaberemo, svjesnost ili nesvjesnost, trpit ćemo posljedice. U biti, posljedice trpimo kada smo nesvjesni. A dobivamo puno dobroga kada smo svjesni. Kada smo svjesni, upravo je prakticiranje mindfulness u svakodnevnom životu vam pomaže da budete svjesni sebe. Da osluškujete sebe. Da znate što je dobro za vas, što nije dobro za vas. Da donesete svjesnu odluku. Ok, moj stav prema ovome, ne podupirem to. Neću tome pridavati pažnju. Neću biti u tome. Moj stav je da se slažem s tim. To su moje životne vrijednosti. To podržavam i davat ću pažnju tome. Dakle, svaki dan, u svakom trenutku na vama je svjesna odluka da li ćete nešto učiniti ili ne. I svaki puta kada vi nešto odlučite, vi ujedno prihvaćate, odnosno odlučujete se za posljedice. Bile one dobre ili loše. I najvažnije od svega, zapamtite da sve što radite, sebi radite. Ako učinite nekom nešto loše i vi mislite sada ćete loše učiniti osobi, vama će biti super. Ne, ako ste vi nešto učinili loše drugoj osobi, vi ste to učinili sebi. Prvenstveno sebi. Tu rečenicu, sve što čovjek čini sebi, čini sam čula u osnovnoj školi od jedne nastavnice koju baš i nisam voljela, ali mi se ta rečenica, znači još u osnovnoj školi, 10-11 godina sam imala, ne znam koliko, jako mala, i to sam zapamtila, baš sam zapamtila. Sve što čovjek čini sebi, čini, zamisli, istina. I zašto trebamo činiti dobro drugima? Zato što onda činimo dobro sebi. Ali naravno imati granicu u svemu i opet imati te svoje životne stavove. Što smatramo da je dobro i korisno za nas, što smatramo da nije. Jer opet smo mi odgovorni za sebe i odlučujemo što ćemo učiniti, što nećemo učiniti. Ivana kaže, drago mi je što si me motivirala na ovaj korak. Bome mi je orman u kaosu. Trebamo spremiti svoj orman. Da, Ivana. Maja kaže, hvala puno, draga moja, jako puno si mi pomogla, jako sam ti zahvalna na tome. Tako je, samo smo krivi za svaku grešku i trebamo se nositi sa time svjesno. Tako je. Kažem, sve što uvijek je taj svjesni odabir. Jer upravo ljudi koji su neodgovorni za sebe, za svoj život, oni su ti koji kažu neću živjeti svjesno, svi drugi su krivi odgovorni za mene. To je neodgovorno ponašanje. To je totalno nesvjesno ponašanje i tako ljudi u biti samo unazaduju cijelu civilizaciju. Malo razmislite o tome ko je neodgovoran za sebe, ko nije svjesan sebe i ne želi preuzeti odgovornost za sebe i za svoja djela. Trebamo biti odgovorni. Adriana pita kako se boriti kad si neodlučan, poslušati svoju intuiciju. Isto tome o neodlučnosti sam pisala na blogu Moj životni dizajn.
Osobno mi intuicija, jako je dobro recimo prespavati odluku, recimo imate neku važnu odluku, bolje malo odgodite vrijeme, prespavajte. Možete napisati na papir dobre i loše strane te vaše odluke, ako izaberete ovo što će se dogoditi, ako izaberete ono drugu stvar što će se dogoditi, ali najvažnije je da poslušate svoju intuiciju. Snimala sam video o intuiciji, možete pronaći na YouTube kanalu Moj životni dizajn. Da. Samo malo. Kažem, Dina, svjesnost i odgovornost za svoje postupke nam omogućava da živimo istinski život i da napravimo prave životne odluke. Upravo tako. To je to, svjesnost i odgovornost za svoj život, za svoja djela. Mi ne možemo odgovarati za druge ljude. Kako mi možemo? Dakle, svako od nas je biće za sebe, jedinka za sebe. Mi ne možemo odgovarati za drugu osobu. Ne možemo, zato što nismo ta osoba. Možemo samo odgovarati za sebe. A da vidim još neke komentare vaše. Da, sad sam odgovorila, Adriana, tvoje pitanje kako se boriti kad si neodlučan. Poslušaj više svoju intuiciju. Voljela bi isto da mi postavite pitanje vezano za ovaj video, vezano za drugi mindfulness izazov. Da li vam je jasno koja pitanja si trebate postaviti? Svakako možete ponovo pogledati video i čuti opet ta pitanja. Kažem, tijekom dana budite više mindful, što znači da ćete namjerno obratiti pažnju na ovaj sadašnji trenutak. Možete učiniti onu vježbu svjesno disanje koju ste vidjeli jučer. Dakle, jučerašnji video, prvi mindfulness izazov i isto si postaviti ova pitanja. Jer kada si postavljate pitanja, ne morate ići previše u analizu, već dopustite sebi da odgovor dođe direktno od vas. Ne da previše razmišljate, već ok, postavite si pitanje i ono što vam prvo padne na pamet. Ono što vam prvo padne na pamet. Sve ostalo je preveliko razmišljanje i analiziranje. Kaže Marija, što god bi te pitala, shvatim da si mi odgovore već dala. Hvala draga Marija. Eto, dragi moji, stoga obraćajte pažnju, pridajte pažnju onome što je vama važno, imajte suosjećanja prema sebi, što znači da se ne kritizirate, ne osuđujete, već imate ljubav i razumijevanje prema sebi. Budite otvoreni ka životu, ka novim iskustvima, ka vanjskom svijetu i naravno onom unutarnjem. Budite znatiželjni, njegujte tu dječju znatiželju, njegujte dječju znatiželju. Jednostavno, prepustite se više u ovom sadašnjem trenutku i prihvaćajte ono što se događa, jer sve što se događa, jednostavno se događa. Nema smisla opirati se tomu i njegati realnost. Kaže Ivana, koji god video gledam više puta, skontam nešto što prije nisam, niti sam čula kao drugi ili treći put. Istina, kada mnoge stvari, prvi put kad nešto čujete, i ovo možda što sad čujete, neke stvari će vam kliknuti. Kada drugi put čujete isti i pogledate ovaj isti video, nove stvari će vam opet kliknuti. Sve što više bivate svjesni sebe, sve više ćete biti, sve više ćete čuti, sve više ćete čuti. Tako da je jako dobro ponekad utvrditi gradivo, a gradivo se utvrđuje ponavljanjem. Samo malo. Draga Milica, draga Marijana, kako mogu kupiti tvoju knjigu Živimo u Italiji? Draga Milice, knjiga još nije u prodaji, knjiga će biti sada 30.9. U Beogradu imam prvi seminar, još je malo karata, tako da tko želi može rezervirati svoje karte. I samo polaznicima seminara ću na dar da pokloniti kartu, o Bože kartu, čuj mene kartu, pokloniti knjigu Tajna mog životnog dizajna. A kada knjiga bude u prodaji, onda ću vas svakako obavijestiti. Dakle, knjiga Tajna mog životnog dizajna će biti dostupna samo ljudima koji budu na seminaru i to je moj dar, moj poklon njima za kartu. Knjiga i karta zajedno. Evo ga. Samo malo. Evo je Ivona, pozdravlja iz Kišne Rijeke, iz Austrije. Jasmina pita za intuiciju. Draga Jasmina, snimila sam video o intuiciji, možeš ga pronaći i ovdje na Facebook stranici i na YouTube kanalu Moj životni dizajn. Snimila sam video o intuiciji. Kaže Zlatica, ja sam svjesno čekala ovaj video kojeg ću namjerno izanalizirati i primijeniti ono što je najbolje za mene i okolinu. Upravo tako, draga Zlatice, vidi ono što rezonira s tobom i to primijeni. Dakle, vi uvijek, opet dolazimo na to, vi uvijek svjesno odlučujete što ćete prihvatiti u smislu što ćete uzeti, što nećete uzeti, s čim rezonirate, s čim ne rezonirate. Primijenite što želite, to je vaša svjesna odluka.
Pozdrav iz Austrije, Vladimir kaže, pozdrav Marijana po prvi put online, nadam se da ću češće uspjeti uskladiti obaveze ove najljepše u vašem radu. Propuh probaja. Da, dakle, 7 dana mindfulness izazova, isto sutra na stranici, na Facebook stranici Moj životni dizajn u 18 sati je treći mindfulness izazov. A svakako iskoristite ove vrijedne informacije i primijenite ih u život. Vidjet ćete velike, samo 7 dana već ćete vidjeti određene pomake. Male stvari, ići polako i sigurno, malim koracima, ali u pravom smjeru. To je bit, ići polako i sigurno, malim koracima u pravom smjeru. Hvala dragi moji na svim pozdravima. Budite slobodni da podijelite ovaj video s drugima. Što se tiče knjige, to ću vas isto obavijestiti i jako se radujem što ću se s mnogim od vas vidjeti na seminaru u Beogradu. Tako da, dragi moji, želim vam mir i svako dobro. Vidimo se sutra na stranici Moj životni dizajn u 18 sati. A do tada prakticirajte ovo ako želite i budite više mindful tijekom dana. Veliki, veliki pozdrav od mene. Bog!